Bok ljudi, pozdrav. Dobro večer svima, evo nas u još jednoj emisiji uživo. Sve radimo zbog dobrog osjećaja. To već znamo. Znamo da sve što radimo, sve naše svakodnevne akcije, sve je to zbog toga jer se osjećamo dobro. To je današnja tema. To je današnja tema. Danas ćemo o tome nešto reći, prokomentirati. Ako imate neke pitanja ili komentara, slobodno pišite i to je to. Evo, mogu reći da u prošlih nekoliko dana se osjećam izuzetno dobro, jer shvaćam sve više i više tko sam i šta sam. I shvaćam da je sve ovo igra. Sve je ovo igra, svi mi igramo jednu igru, ulogu, tako reći. Ako ste primijetili, ako ste vidjeli videe nedavno, sviđaju mi se videi sa Jim Carreyom, nedavno. Jim Carrey ima, dobio je nadahnuće, dobio je inspiraciju, dobio je prosvjetljenje, da tako kažem. Ima i jedan video gdje kaže, ja nisam Jim Carrey koji doživljava svijet. Znači, on je shvatio da on nije Jim Carrey što doživljava svemir, svijet, život, nego da je on cijeli svemir u ulozi u tom tijelu od Jim Carreya koje doživljava čovjeka. E, o tome se radi. Znači, mi smo cijeli svemir, mi smo cijeli svemir koji doživljavamo kako je to biti čovjek. To isto se može kroz metaforu shvatiti kao ocean. Mi mislimo da smo odvojeni jedni od drugih, tako to izgleda, iako znamo da nije sve kako izgleda, ali mi smo cijeli ocean. Znači, mi nismo jedna kap, mi smo cijeli ocean. Sad, kao da zamislite da je ta kap izašla iz oceana i doživljava avanture svakakve. Ali ta kap je povezana sa svim drugim kapima, sa cijelim oceanom. E, tako smo i mi svi povezani jedni s drugima i sa svima što postoji. I kad tako gledamo, kad tako razmišljamo, onda je puno lakše za dosta toga. Znači, sve radimo zbog dobrog osjećaja. E sad, htio bih nešto reći, to ću naglasiti više puta u ovom videu. Ima dosta toga čemu možemo biti povodljivi. Ima dosta toga što mislimo da ćemo se osjećati dobro, ali nije dobra stvar, nije ispravna stvar. U čemu je razlika? Evo, sad kratko jasno, ovo ću naglasiti više puta. Kada nešto radite zbog dobrog osjećaja, i ako taj osjećaj je dobar za vrijeme trajanja te stvari, radnje, akcije, hobija, što god radite, i ako vam je dobar osjećaj i nakon toga, dok se prisjetite da ste to radili, onda je to prava stvar. Onda to trebate raditi što više, jer tako služite sebi i cijelom svijetu, tako pokazujete cijelom svijetu da treba dobro živjeti život. O tome se radi. Druga stvar, to je ta razlika. Druga stvar, ono što radimo zbog dobrog osjećaja sad, ali kasnije dok se toga prisjetimo, onda nam nije dobar osjećaj, to ne bismo trebali raditi. To bismo trebali raditi što manje, ako je moguće, nikad. To nisu dobre stvari, to nam šteti. I to šteti cijelom univerzumu, da tako kažem. Mislim, ne štetimo jer mi iz toga svi učimo, mi rastemo, ali dobar smo primjer drugima, dobra smo inspiracija drugima dok radimo ono zbog čega se osjećamo dobro sad i nakon toga. O tome se radi. Ako vi sad idete, radite neku tjelovježbu, idete u teretanu, radite jogu ili trčite ili plivate, vi ćete se za vrijeme toga osjećati dobro. I nakon toga, super, baš mi je drago da sam uzeo vrijeme za sebe, da sam radio neku tjelovježbu. To je super stvar. Ako sad idete van i napijete se previše i popušite kutiju cigareta u nekoliko sati i onda kasnije dok se toga sjetite, nije vam dobro. Znači, to nije bila dobra stvar jer ste pretjerali s nekim stvarima. Cigareta daje dobar osjećaj trenutno. Ako kasnije, nakon toga, razmišljate da ne biste to trebali raditi, zašto uopće pušite, onda to nije dobro. Tu je razlika. Ako
imate curu, nađete neku drugu curu i onda prevarite svoju curu, svoju djevojku. I onda kasnije kažete, dobro, bilo mi je, imao sam super seks sa tom ljubavnicom, ali prevario sam svoju curu, zašto ja to radim? Znači, to nije dobra stvar za vas. O tome se radi. Tu je ta razlika. Ljudi su zbunjeni, ljudi ne znaju šta rade, zbog čega. Ponekada ljudi rade neke stvari samo zato da bi zadivili druge. Sad ja idem dignuti kredit i kupiti neki novi auto da ja zadivim druge. A kasnije onda dok otplaćujem taj kredit i dok me to dosta koči, onda vidim da to nije bila baš dobra stvar. Nadam se da ste shvatili tu razliku. Znači, super su stvari, trebamo imati što više stvari zbog kojih se osjećamo trenutno dok ih dobro radimo i nakon toga. A one stvari koje nas vuku, to su kao te neke ovisnosti ili povodljivi smo. Navike štetne i, kako se još kaže, ne mogu se sjetiti koja riječ, poroci, poroci, znači koje, one stvari koje nam trenutno daju dobro osjećaj, ali kasnije loš osjećaj, dok se toga prisjetimo zašto smo to uopće radili, to bismo trebali eliminirati što više. O tome se radi. E sad, još samo da razbijem jednu iluziju, već sam to spominjao ako ste gledali neke moje prijašnje videe. Kada mislimo da radimo nešto zbog drugog, i da i ne. Znači, dok ja nekom drugom pomognem, to sam ja napravio zbog sebe prvenstveno. Jer se ja dobro osjećam jer sam pomogao toj osobi. Ima jedan tip ljudi, u svakom narodu, u svakoj državi imaju drugačiji naziv, koji nešto rade i izgleda kao da vam rade dobru uslugu, kao da vam daju neki poklon. Ali onda kasnije kažu za mjesec, za dva, se ti sjećaš dok sam ja tebi to napravio? Ne, to nije poklon, to je trgovina. Neki ljudi ne znaju razliku između poklona i trgovine. Znači, ako ste nekome nešto rekli da ćete mu pomoći, onda mu pomognete od srca i ne očekujte ništa za uzvrat. A ako nekome nešto idete raditi zbog trgovine, onda mu to napomenite. Ok, budem ti pomogao sutra cijeli dan, izdvojit ću to za tebe, ali očekujem da mi tu uslugu vratiš. Jako je loše i negativno dok drugima nabijamo na nos da smo mi njima nešto dali ili napravili. To je manipulacija putem krivnje, koja je moćno oružje koje upotrebljavaju neki ljudi. Znači, krivnja. Ja sam tebi to i to dao, to i to napravio, kako mi možeš to sad napraviti ili ne napraviti. To roditelji dosta upotrebljavaju, znači, mislim, ne svi, da se ispravim, ne svi, ali neki roditelji, jer ne znaju bolje, oni su isto tako doživjeli od svojih roditelja. I onda vam kažu, ja sam tebi dao sve cijeli život, sad se ti moraš brinuti za mene, moraš mi pomoći, moraš ovo, moraš ono, moraš. I onda mi kao osjećamo krivnju ako nešto ne radimo. Ne. Roditelji i djeca imaju poseban dogovor, znači, vi njima kažete samo, ti možeš biti sretan što sam ti ja bio dijete. Jer mi smo se kao duša to dogovorili. Ja sam pristao kao duša tebi biti dijete u ovom životu. Ja tebi nisam ništa dužan. Znači, sve što radimo, radimo zbog dobrog osjećaja. Nema ništa što moramo raditi. Ako vam netko kaže da mora ići na posao, ne mora. Nitko ništa ne mora. Znači, nitko ne mora imati posao. Sve je moguće. O tome se radi. Znači, ljudi misle da su na nešto primorani, ali nisu. One stvari koje rade, onda kasnije, na primjer, roditelji dok nešto rade, onda kasnije to iskorištavaju kao manipulaciju, to je trgovina. Nitko nikada ništa ne mora napraviti. Sve što radimo, radimo slobodno, radimo zbog dobrog osjećaja. O tome se radi. I dok to shvatimo, onda možemo raditi još više toga za drugi i za sebe, jer smo slobodni. Znači, ja znam da ne moram nikome ništa dati niti napraviti. Ja znam da ta osoba, ako joj je teško u životu, da je to njezin izbor da njoj je teško u životu. Ako ja želim, ja ću joj pomoći od srca. Ako ne želim, neću. Nisam primoran za ništa. To je dobro i za vas da shvatite. Kada vas netko ucjenjuje, partner, roditelj ili netko drugi, vi ne morate nikome ništa napraviti. Radi se o tome da imamo svi dosta ideja u glavi. Ok, ja kao partner moram raditi sve ove stvari. Ja kao sin
trebam raditi sve ove stvari. Ja kao roditelj trebam raditi sve ove stvari. O tome se radi, što imamo puno tih ideja u glavi. Ti si meni prijatelj, ti meni moraš pomoći sad. Nitko ništa ne mora. Dosta ljudi je na slobodi. Dosta ljudi je na slobodi, ali dosta ljudi je zapravo u zatvoru. U zatvoru smo od toga što će netko drugi misliti, što će netko drugi reći. U zatvoru smo od vlastitih moranja. U zatvoru smo od vlastitih pravila i ograničenja što moramo napraviti. Sve ono što mislite da morate napraviti, zapravo vam kasnije neće davati dobar osjećaj. I dobro je dok to shvatimo, dobro je dok se iz toga izvučemo. Dobro je dok znamo gdje naša vlastita odgovornost završava za druge ljude, a njihova odgovornost i Božja, znači odgovornost i moć, za njih počinje. O tome se radi. Sve što radimo, radimo jer nam daje dobar osjećaj. Ja ako se šećem gradom i ako vidim prosjaka na cesti i dam mu neki novac, to je zbog toga, zbog sebe sam to napravio. Jer da sam otišao dalje, možda bi se osjećao krivim zašto mu nisam dao taj novac. To sam napravio zbog sebe. Dok imate partnera i dok kažete volim te, to ste napravili zbog sebe. Jer se vi dobro osjećate jer ste oslobodili tu emociju. Oslobađanje unutrašnjih emocija nas isto čini da se osjećamo dobro. Dok nešto pomognete nekom prijatelju, sad ispada kao vi ste to napravili za njega. Vi ste to napravili za sebe. Jer se vi dobro osjećate jer ste pomogli prijatelju. A zapravo je krajnja istina da ne pomažete drugima. Ne pomažete prijatelju, partneru, roditeljima, nego sebi. Jer nema razlike. Nema razlike između nas i između drugih. Zato je tako dobro osjećaj dati. Dati nešto nekome. Vrijeme, razgovor, zagrljaj, novac čak, materijalne stvari, sve. Znači, dok nekome nešto damo, to je jako dobro osjećaj. Zato jer naša duša zna da je naša duša kap u oceanu i da taj ocean ima sve kapi vode jednake. I kada kap oceana da nešto drugoj kapi oceana, zapravo je dala sebi, zapravo je dala cijelom oceanu. Kada vi nešto date, materijalno ili fizički ili emotivno ili svoje vrijeme, nekome drugome vi ste dali sebi. Zato se toliko vraća, zato toliko svi govore u duhovnosti da je dobro davati, da se to vrati. Ali ne, ako idete sa tom namjerom, ono, da kalkulirate i da računate, sad ću ja dati tu, tu i tu, onda će mi se vratiti od tu, tu i tu. To će mi se onda vratiti natrag. Ne, ne, ne. Onda, kao što kažem, to nije poklon, to je trgovina. Onda je loša namjera i onda je skoro nikakva šansa da će vam se vratiti. Kad nešto dajete iz srca, iskreno, jer znate da ne dajete drugome, nego dajete sebi, jer nema nitko drugi osim vas na ovom svijetu, znači vi ste sve što postoji, onda je to skroz druga priča i skroz druga perspektiva. O tome se radi. Loše je dok upadnemo u zamku da smo odvojeni. Da moramo se natjecati za nešto, da moramo nešto nekome oduzeti, da ako ima on, onda ja nemam, ili ako ću imati ja, onda on neće imati. Loše je dok razmišljamo o ograničenjima, loše je dok mislimo da je ograničeno stvoriteljevo izobilje za nas, a nije. Stvoritelj je svima nama namijenio izobilje, i emotivno, i financijsko, i zdravstveno, i fizičko, i mentalno, izobilje svega. Nije ograničeno za nikoga. E sad, što se tiče davanja i primanja, imamo ovdje komentar, bolje davati nego primati. Ne, isto je. Isto je. Ali ima jedna izreka, kao šta je bolje da davati ili primati, to je kao da pitate pticu da li je važnije lijevo krilo ili desno krilo. Isto je. Jer vi dok dajete, radite dobro za cijeli svijet, za univerzum i za drugu osobu i za sebe, jer se vi zbog toga osjećate dobro. Druga solucija, dok primate, isto. Radite dobro za sebe, za cijeli svijet, za tu osobu. Znači, ima jedna izreka što kaže, dok vi nešto nekome
dok ne primimo od nekoga nešto, mi smo njega uskratili za moć davanja. Netko nam je iskreno nešto htio dati, a jo neću, ne treba, mi smo toj osobi oduzeli taj dobar osjećaj. I onda se toj osobi neće vratiti, jer nam nije dala. Zamislite da vas susjed pomogne, da vas susjed pita da mu pomognete odnijeti nešto negdje, vi se to napravite, dobro, može susjed, idemo, evo, napravite to, ništa ne očekujete, sad vam on daje neku sitnicu, kolač, čokoladu, neki novac, joj, ma pusti, mi smo susjedi, ne. I ako tako stalno govorite ljudima oko sebe, to je negativno, to je loše, a ako odbijete primati, jer to znači da se osjećate manje vrijednima. Prvo, dok se osjećate manje vrijednima, onda zračite taj osjećaj manje vrijednosti na druge oko sebe, onda se i oni osjećaju manje vrijednima. Dobro je dok prihvatimo odgovornost za ono što jesmo i za ono što zračimo na svijet. Druga stvar, dok odbijate primiti, znači uskraćite tu osobu za moć davanja. Ona vam želi nešto dati. Možda će se ta osoba osjećati super, ponosno u vezi sebe, dok će vama nešto dati. Vrijednima. Možda će se ta osoba osjećati vrijednom, dok će vama nešto dati. Vi nju za to uskraćujete. Dok opet odbijete nešto primiti, onda, znači, prekidate taj krug primanja davanja i ograničavate drugu osobu, ograničavate sebe. Tako da, podjednako je bitno i primanje i davanje. I dok uspijemo, dok smo u stanju primiti nešto od nekog drugog, onda smo u stanju, onda pokazujemo cijelom svijetu, životu, svemiru, da smo u stanju primiti nešto od cijelog svemira, od Boga. Ako smo u stanju primiti od svemira, od Boga, onda možemo primiti neograničeno izobilje koje nam je namijenjeno. Vi možda želite neki novac, tražite ga i možda vam to dolazi kroz jednu osobu. Evo, sad će ona vama nešto dati jer želi. A vi ćete reći ne, ma nemoj, u redu je, ne treba mi. Jer si mislite ta osoba i onako je siromašna, zašto da ja od nje uzimam? Negdje i drugdje ću ja naći novac. Ne, krivo. Tu ste uskratili i sebi i toj osobi. Znači, ako imate namjeru da dobijete novac, onda pogledajte otkud vam dolazi. Budite otvoreni za primanje toga. To je ono što vaš mozak, što vaš ego misli, treba mi dati netko tko ima puno, jer tako ga neću oštetiti. A šta vi znate? Dok vam ta osoba koja ima malo novca, dok vam da to nešto malo novca, možda dva dana kasnije dođe njoj 10 puta više. Samo zato jer je vama dala od srca, jer vam je to htjela dati. Vi radite grešku dok razmišljate kroz um i dok kažete on nema, od njega neću primiti, on ima, od njega ću primiti. Za to se brine stvoritelj, za to se brine Bog. Kako, gdje, šta, za ta pitanja. Ja znam da mozak voli razmišljati, ja znam da mozak želi razmišljati i kalkulirati, ali to nije naš posao. Naš posao je da imamo čistu namjeru iz srca. Ako želimo zdravlje, ako želimo kuću, auto, prostor za nešto, ako želimo odjeću, ako želimo mir, ako želimo sreću, ljubav, ako želimo osjećaj sigurnosti, ako ne znamo kako će nam to doći. Bitno je da imamo čistu namjeru što želimo i da smo otvoreni za primanje. I to je to. Točka. Tako da, evo imamo komentar. Super objašnjenje, nisam nikad tako razmišljala, uvijek sam se osjećala loše kad primam. Da, zato smo tako naučeni. To nije do vas, niste vi krivi. Tako smo naučeni. Nemoj primiti. Dođemo u goste kao dijete i pojedemo jedan kolač i ne smijemo pojesti drugi, treći ili peti kolač. Nemoj puno uzimati, nemoj primati, nemoj. Znači, kao da je to nešto nepristojno, osjećamo sram, neugodu, stid, ne smijemo primati. Ima ona izreka isto kao ruka koja daje, uvijek je iznad ruke koja prima. Kao onaj tko daje, puno je plemenitiji, puno je bolji, Bog ga više voli, onoga tko daje isto je. Jer nema razlike. Svi smo jedno, svi smo povezani. Ja dok nekom nešto dam, dao sam sebi. I nisam oduzeo od sebe i nisam dao njemu, nego sam dao sebi. Dok nešto od nekoga primim, ja sam primio to. I ta osoba koja je meni dala, ta osoba je isto ja. Nadam se da razumijete tu povezanost. Ono što su nas naučili nije sva istina ono što su nas naučili.
Radite ono zbog čega se dobro osjećate. Kao što sam rekao na početku, postoji bitna razlika. Ako radite nešto zbog čega se dobro osjećate sad i kasnije, dok o tome razmišljate, isto se dobro osjećate, na primjer trening, ples, pjevanje, znači ako sad trenirate i za par sati se dobro osjećate što ste trenirali, onda su to dobre stvari, te stvari treba raditi, to nam daje dobar osjećaj. Ona druga vrsta, stvari koje nam daju dobar osjećaj samo za vrijeme dok ih radimo, to treba izbjegavati. To su neke ovisnosti, poroci i tako dalje. Sad mi daje dobar osjećaj da idem kod neke druge cure, da prevarim svoju curu. Dobar seks, da, da, da. A kasnije se osjećam loše i krivo i tako dalje, to nije dobra stvar. I ako sad, znači, izađete van i napijete se i ne znam šta napravite i sutra dan vam nije to dobro, to nije dobra stvar. One stvari koje nam privremeno daju dobar osjećaj, nemojte ih raditi. Isto tako i u odnosu s drugim ljudima. Točno znate da imate jednu osobu u svojem životu, možda više njih, i dok se s tom osobom družite, dok nešto radite za nju, osjećate kao da morate. I tu se osjećate ne baš dobro i kasnije se osjećate ne baš dobro. Kao da je neki energetski vampir vas iscrpio. Ne, nemojte to raditi jer sam objasnio na početku ovog videa da nismo nikome ništa dužni. Nismo nikome ništa dužni. Ako je netko bio naš roditelj i ako je žrtvovao cijeli život, znači samo da bi nam dao ono što mi imamo, mi nismo toj osobi ništa dužni. Ta osoba je to odabrala. I točka. I ne može vam to kao krivnju da manipulira tako s vama. Vi toj osobi samo kažete hvala što sam bio roditelj i ti si odabrao, ti se meni isto možeš zahvaliti jer sam ja odabrao da budem tvoje dijete. Jer sam ti pružio ta iskustva. Znači ta osoba je mogla ne biti majka, ne biti otac, ne imati posao, živjeti ispod mosta, šta ja znam. Ništa ne moramo, ništa ne moramo. Izvucite se iz tog negativnog razmišljanja da moramo raditi nešto za druge i počnite raditi stvari za druge ljude i dok želite. Vjerujte mi, to je puno bolje. Ja radim za druge ono što ja želim raditi za druge. Ono što vidim da moram ili ako mi netko emotivno manipulira ili ucjenjuje, to odmah odrežem na početku. Postoji razlika između poklona i postoji razlika između trgovine. Ako ja vama nešto dam sada i sretan sam zbog toga i vi ste sretni, super. Ako ja vama nešto dam sada i za 2-3 mjeseca vam kažem e, ja sam tebi dao, znaš, sad bi ti mani mogao to i to, onda vam to nisam dao, nisam vam poklonio, onda je to bila trgovina. Toga se isto čuvajte, tih nečistih poslova. Dobro, eto, to je to. Za sada hvala svima što su pratili emisiju. Imam jednu obavijest. Za malo manje od mjesec dana sam u Beogradu. Radit ću tečaje djeca duge i radit ću tretmane uživo. Znači od 23.11. pa negdje 5 dana, ja mislim, uskoro ću staviti više informacija i obavijesti. Znači 23.11. sam u Beogradu, radim tečaje djeca duge i radim tretmane uživo. Pa ako ste zainteresirani, javite se, uskoro ću staviti sve informacije. I ako ste umeđu vremenu zainteresirani za teta tretmane, radim ih uvijek na daljinu, naravno, preko Skype-a, Vibera, mobitela i tako dalje, WhatsApp-a. Pišite što god vas zanima, pišite, pitajte i to je to. Hvala svima na tome što su pratili ovu emisiju danas. Uživajte, radite ono zbog čega se dobro osjećate sad i zbog čega ćete se dobro osjećati sutra dok se toga prisjetite. Nemojte raditi one stvari zbog koje se dobro osjećate samo dok ih radite, a kasnije joj, zašto nisam to trebao napraviti? To nemojte raditi. Laku noć. Bok.